široko. Neoplanta delikates. Nacionalni park Đerdap jedno je od 160 područja uvrštenih na UNESCO-vu listu svetskih geoparkova. Sa dobrim razlogom, jer se između Golupca i Kladova, uz desnu obalu Dunava, zaista prostire predeo ogromne bioraznovrsnosti i neopisive lepote. Boljetinska reka nastaje na teritoriji opštine Majdanpek, koja pripada Borskom okrugu, i to kod sela Boljetin. U Boljetinu, čiji se broj stanovnika neprekidno smanjuje, živi nešto više od 500 ljudi u oko 250 domaćinstava. Klima u Đerdapu je pogodna za život. Zato ovdje tragovi ljudskih naseobina sežu daleko u prošlost, a na teritoriji nacionalnog parka, koji zahvata priobalni pojas Dunava, širok do 10 kilometara, uspeva i preko 1100 biljnih vrsta i praktično sve poljoprivredne kulture balkanskog podneblja. Od povrtarstva i stočarstva živi i porodica Nikole Đurića, čiji smo dom posvetili. On je još jedan od meštana Boljetina koji su u nekom periodu svog života najdirektnije zavisili od Dunava i njegovih ćudi, budući da je dugo godina bio alas. Od 1983. profesionalno sam ribar, do 2006. godine. Opet sam otkazan za sebe. Rukama sam vatao ovdje po 30-40 kila mrene. Nekad kod nas su izašle mrene, klanovi, ljudi su vatali virama. I ja sve pratim kako je voda. Gledam prvo voda, koja je voda, koji je vetar. I onda tu se orientišem tačno diljem. Kad radi, on radi. Evo tu, možda bude na 2 metra dubina, možda bude na 15-20 metra dubina. Ali tu, na primjer, da idem na samo obalu je 2 metra. Na metar od obalu je 2-2,5 metra. Onda tu nema šta da tražiš, samo ti dođe na 2 metra. Da oni dođu, baci 100 metra tamo. Nećeš ti nikada batiš ribu. Sad som može, kad god doćeš, u podne, ujutru, uveče, uvek sam udaljen. Za vatanje sova može na njega da dođe šaran, može mrena, veliki klenovi u Dunavu isto se vataju na njega, ali najviše som. U prosjeku računaj 9 puta kad se sagneš za jednog, kad uvatiš 100 komada koliko puta treba da se sagneš. Kad som radi, on nema svaki zabačaj i som mora da bude. Najviše ih ima od 1,5 kg do 3 kg. Tih ima mnogo. Ima više ovdje od 10-15 kg. Ovi najmanji ih ima ovi od 3 do 7-8 kg. Ja sam najvećeg imao 52 kg. Prošle godine sam imao 40 kg. Ih, pokidao. Najžešće mi se desilo, sam od 6,5 kg. I uzem mi ga drugi, koji ne znam koliki je bio. I pusti jednom, pusti ga iz usta i ponovno se zaleti njim i ponovno ga. I bila borba jedno 15 minuta s njim, a on nije ni bio zakačen u njicu. Kad sam izvukao tog soma 6 kila, njegovih usta, kod četko ribaču kad si vukao, tako je izgledao taj soma. A ima velikih, ti preko 100 kila ima mnogo dure. Mnogo ima tih velikih soma. Ribolovci znaju da se som hrani skakavcima, rovcima, glistama, pijavicama i durdubacima, a poješće i svaku drugu manju životinju koja dospe u vodu. Ali u njegovoj ishrani ipak preovlađuje riba, pa su kederi jedan od glavnih mamaca. Nikola u Boljetinskoj reci, koja protiče nedaleko od njegove kuće, i lovi i čuva krkuše. Njih som obožava. Nedaleko od Boljetina i Donjeg Milanovca nalazi se Lepenski vir, jedan od najznačajnijih arheoloških lokaliteta na svijetu. 1971. je prenet 30 metara iznad zone u kojoj je pronađen, kako ne bi bio potopljen zbog izgradnje prve Đerdapske brane. A vrlo blizu praistorijskog nalazišta Lepenski vir, na obali ogromnog i prelepog Đerdapskog jezera, privezan je čamac kojim će Nikola Đurić i Nebojša Dišić krenuti u potragu za somovima. Diške već više od 3 decenije redovno dolazi u Đerdap i poznaje ove terene skoro kao najiskusniji domaći ribolovci. On i Nikola ovog puta soma i smuđa traže na jednom od najboljih mjesta u čuvenom Đerdapskom kazanu. Ovdje je jedno 20 metara. Već iz one kante ima preko 30 metara. Više za soma je velika dubina, smuđ nije na ovu dubinu toliko. I najveći som, ja mislim, što je u kazanu i ovdje. Veliki skakavci su jedan od najpopularnijih mamaca za lov soma među ovdašnjim majstorima, bilo da su rekreativci ili profesionalni ribari, a skoro svi ih često kombinuju sa glistom ili durdubakom. Naravno, mnogo se koriste i kederi, koji, zakačeni za rep, dugo ostaju živi i privlačni su i somu i smuđu. Nikola plasira sistem tako da jaka struja u velikoj dubini donese mamac što bliže tački u kojoj on veruje da se grabljivice nalaze. Tam ovdje mnogo soma ima, moje zidot, ima velike. Sam u čamcu i udariti veliki som i izvadiš to? Da. Ja ću udarim vi sitni nego ovaj klub. Klub mi samo nabije. Više sam iz obale uvatio nego... Lakše je čamca kada, ali... Iz obale... Izgledam šta sad onaj, kad sam izvukao 40 km za 5 minuta izašao obale. Pecanje soma traži veliko strpljenje i upornost. Nikola procenjuje kada treba izvaditi sisteme da bi se proverilo da li je sa mamcima sve u redu ili ih treba zameniti. Ja to često vadim tako, jer šta dolazi neko list na mamak ili nema ništa. Vadiš. A mesto dobro i za smuđa i za soma? Da, bliže obali, bliže kao ovo štab kako baci smuđa. Smuđ nije, on redko kad je dubinu preko 20 metra. 12,7 kg najveće što sam uvatio. 12,7 kg? Da, smuđa. Keder došlo slonče? Da. Babu i dedju. E, tako je. 38 ovdje lede. 38 kila? A 52 sam uvatio iz posljednjava tamo oko Lipe, između Sinala i ovdje imamo Gorane. 52 najveće soba, na štapca. Evo ti ga. Evo ga. Sada je na štapu izgleda znatno krupnija riba. Ipak Nikola osjeća da nije prevelika, pa će verovatno i sa njom lako izaći na kraj. Po karakterističnom opiranju sasvim je sigurno da je na udici som. Nikola je uhvatio na stotine slomova. Zbog prisutnih kamera, ovom se posebno obradovao. Široko. Neoplanta Delikates.